Uzivam tebe, Ana Marija, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Mario, primi ovaj prst u znak moje ljubavi i moje vjernosti. u ime Oca I Sina i i Duha Svetoga. Try